federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak je rođen je 1973. godine u mjestu Varvara kod Prozora. Živi u Zenici sa suprugom Amelom. Imaju troje djece. Zvanje profesora predškolskog odgoja stekao je 2010. godine na univerzitetu Džemal Bijedić u Mostaru. Potom je magistrirao i doktorirao na privatnom univerzitetu u Travniku. Četiri godine je bio pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine. Po okončanju rata radio je kao policajac u Zenici do 2003. godine. Supruga Amela Isa 2005. godine su osniva Agenciju za fizičku i tehničku zaštitu ljudi i imovine Kander. Dvije godine poslije započinje političku karijeru kao zastupniku u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona i delegatu u federalnom parlamentu. Tada je bio član Bosansko-Hercegovačke patriotske stranke. Na istoj poziciji bio je i u mandatu od 2018. do 2022. godine, ali kao član stranke demokratske aktivnosti, ASDA. Između dva mandata u najvišem zakonodavnom entitetskom tijelu bio je dvije godine gradski vječnik u Zenici. Godine 2023. osnovao je svoju stranku snaga naroda i izabran je za federalnog ministra unutrašnjih poslova. Protiv njega su triput podizane optužnice zbog krivičnih dijela. Dva puta je proglašen krivim za nasilničko ponašanje i ugrožavanje sigurnosti, dok je treću optužbu za nasilničko ponašanje protiv njega općinski sud u Zenici odbio zbog zastare prijavljena imovina porodice Isak u imovinskom kartonu iz 2022. godine je procijenjena na oko 17 miliona maraka. Naslijeđeno imanje sa kućama vrijedi 600 tisuća maraka, a zemljište 30 tisuća maraka. Isak je prijavio da njegova supruga ima kuću, stan, dva poslovna prostora i garaže, magacin i zemljište, ukupne vrijednosti 4,45 miliona maraka, te dvije firme koje je procijenio na 10,5 miliona maraka. Također, naveo je da njegovi sinovi imaju tri kuće i stan, vrijedne 1,38 miliona maraka.